Svemu dođe kraj, pa i nogometnom klubu Dinamo kakvog smo poznavali zadnjih do 10 godina. Današnja skupština 9. ožujka 2023. biti će početak novog Dinama, ali na sportskom planu daleko neuspješnijeg nego dosad. Svi neutralni promatrači priznaju da je za sportski uspjeh Dinama najzaslužniji ili bolje reći jedini zaslužan Zdravko Mamić. Nakon ove skupštine doći će novo rukovodstvo i novi način upravljanja klubom i Dinamo će biti beznačajan klub na nivou Europe, a u domaćem prvenstvu često će se izmjenjivati sa drugim klubovima u osvajanju prvenstva. Dinamo već danas nema više nogometnu školu kako je imao pod Mamićem i već danas u mlađim kategorijama nije toliko superioran kao prije, pa ne osvaja više juniorska ili kadetska prvenstva Hrvatske. Za 10 godina kad završe reprezentativnu karijeru današnji reprezentativci, doći će i do velikog pada kvalitete hrvatske nogometne reprezentacije, jer neće se više proizvoditi kvalitetni nogometaši kao dosad. Skupštini Dinama se najviše mogu veseliti oni koji na razne načine sudjeluju u upravljanju NK Hajduka, jer će Hajduk na ovakav umjetni način postati značajan klub u Hrvatskoj, što nije bio zadnjih do 10 godina. I onda će zagovornici ovakvog upravljanja Hajdukom nastaviti zagovarati svoj model kao uspješan, jer svako malo se osvaja prvenstvo Hrvatske.